hrvatski narod voli vojsku, mi smo i kroz ovu godinu u svim mjestima diljem Hrvatske otvaramo vojsku našim mladima. Vidimo da je povećan interes mladih za vojsku. Kao što znate, prošle godine imali smo po prvi put 3 uputa na dragovoljno služenje vojnog roka i mislim da upravo ovakve aktivnosti nam služe i u popularizaciji vojnog poziva i da narod vidi vojsku. I vidjeli ste i kad imamo neke nesreće da je hrvatska vojska spremna i da želi uvijek biti na raspolaganju i pomoći hrvatskom narodu. I taj jedan neposredni kontakt sa mladima mislim da je jako bitan. Sjećamo se i kad smo mi bili prije 20 godina i drago nam je da smo i, evo, i danas tu u našem Sisku. Hvala vam.